Dobrodošli u podcast Povratnici HR, mjesto gdje pričamo stvarne priče Hrvata koji su živjeli i radili u inozemstvu i odlučili se vratiti kući. Dobrodošli u novu epizodu našeg podcasta. Danas pričamo s Tihanom Gršić, koja je provela nekoliko godina u inozemstvu i nedavno se vratila u Hrvatsku. Razgovarat ćemo o njezinim iskustvima, izazovima života vani, razlozima za povratak i savjetima za sve koji razmišljaju o istom koraku. Ovo je priča o odlukama, prilagodbi i životu između dvije zemlje. Tihana, dobrodošla u podcast. Pozdrav, još bolje vas našla. Tihana, možeš li se ukratko predstaviti i reći tko si, gdje si živjela vani i koliko dugo? Naravno, evo ja sam Tihana, imam 24 godine, rodom sam iz Varaždina, odrasla u jednom malom mjestu u Zlatar Bistrici, odnosno to je između grada Zlatara i Marije Bistrici. Vjerojatno su većina ljudi čuli za Mariju Bistricu, najveće marijansko svetište u Hrvatskoj, jel? 6 godina skoro provela u Njemačkoj, u Künzelsau, to je jedan mali gradić isto u Baden-Württembergu, nekih 100 kilometara prije Stuttgarta, eto ako nekome nešto to znači. Hvala Tihana. Možeš li nam ispričati nešto o našem projektu i inicijativi da ljudi razmišljaju o povratku u Hrvatsku? Što se tiče projekta, meni osobno se to jako sviđa. Baš isključivo iz toga podržavam prvenstveno mlade ljude koji pokreću nešto svoje, koji započinju svoj neki biznis, i podržavam inicijativu da se naši ljudi vrate u zemlju u kojoj zapravo pripadaju, a ne da se prilagođavaju tamo gdje nema potrebe da se prilagođavaju, jer tamo niti ne pripadaju. Jasno. Što te prvotno motiviralo da napustiš Hrvatsku? Pa mogla bi biti iskrena i reći da je to prvenstveno bio neki moj hir. Kao što sam rekla, 6 godina sam provela maltene tamo, a sad imam 24, jel? Tako da sam sa 18, odnosno nepunih 19, napustila Hrvatsku. Tako da u jednu ruku to je bio neki moj hir. Ja sam završila srednju školu, htjela sam vidjeti svijet. Nije meni bilo u Hrvatskoj da ja radim neki loš posao, dapače, ja sam se zaposlila u jednom restoranu za početak, nevezano uopće uz srednju školu koju sam završila, tek toliko da zarađujem neke novce. No, međutim, to mi se nije svidjelo, i u tom periodu sam bila u tom nekom društvu koje je jednostavno vodilo na neke krive strane, i jedini put tad u mojoj glavi je bio da moram promijeniti okolinu, a s obzirom na to da je moj otac već bio vani, ja sam samo rekla ok, promijenit ću okolinu, ode ja u Njemačku, i tak sam rekla idem na godinu dana vidjeti šta ima, i završila 6 godina. Da. Kako je izgledao tvoj svakodnevni život i posao u zemlji u kojoj si živjela, odnosno u Hrvatskoj? Pa u Hrvatskoj, iskreno da kažem, niti se ne sjećam nekog posla da sam ja neki pretjerani posao radila. Mogu reći samo da sam počela raditi ja ne znam da li sam imala 16 godina, na crno u jednom kafiću kroz ljeto, i tu sam već doživjela prvu nepravdu. Normalno, kod dijete, učenik srednje škole, tražiš neki posao samo da imaš za sebe, da ne žicaš roditelje, i tu sam doživjela prvu nepravdu kad sam vidjela da se meni ne isplaćuje ono što mi je bilo dogovoreno, da mi se uzima bakšiš i ne znam, jednostavno se prema meni nije ponašalo kao prema ostalim radnicima koji su možda godinu, dvije stariji nego ja, i tu već sa 16 godina imaš taj utisak, mene se podcjenjuje. I kasnije kad sam završila srednju školu, kroz srednju školu sam radila kao freelancer, po struci sam grafički dizajner, pa sam tu mogla uvijek prodavati nešto preko interneta, korigirati fotografije za nekog i tako dalje. Tu mi je bilo nemam dodira s nikim, online dogovorim posao, pošaljem, oni meni pošalju novac na PayPal ili kako je već bilo dogovoreno, i to je to.
crtala sam isto portrete kroz srednju školu, uvijek sam bila tu, uvijek sam se snalazila na neki način da dođem do novaca, da ne živim sa strane. I poslije srednje škole jednostavno taj posao sam radila u tom restoranu nekih 2 do 3 mjeseca. Nemam baš neko lijepo sjećanje na taj posao, tako da ne bi puno ni pričala o tome. Mislim da nije vrijedno spomena i to je to od mog rada u Hrvatskoj. U redu. Koji su ti bili najveći izazovi kad si stigla u Njemačku? Prvi i najveći izazov mi je bio naći posao. Pošto sam ja došla tek kobne 2020. U prvom mjesecu, ja sam doslovno dala otkaz u tom restoranu gdje sam radila u Hrvatskoj u ponedjeljak. U srijedu sam kupila kartu za bus za Njemačku, u subotu sam već bila u Njemačkoj. To se desilo ovako jako brzo. I tu su bili neki poznanici, tu je bio moj tata, tu su bili neki poznanici koji su rekli, ok, mi ćemo ti pomoći, ne sekiraj se ništa. Ja sam njemački nešto malo pričala, ono koliko znaš, koliko ti ostane od osnovne i srednje škole. I tu sam rekla, ok, oni mi svi garantiraju, naćeš posao brzo. I naravno, ko većina ljudi, otišla sam u agenciju za zapošljavanje, odnosno većini poznata kao Zeit firma. I prva ta Zeit firma, tu je radila čak neka naša žena, ne znam točno odakle, ali ona je rekla meni odveć u tu jedan restoran, hotel, nešto takvo. Meni se tu dopalo. To je bio neki, ne znam, spa, wellness dio, meni se to super dopalo, rekao može, no međutim, taj tjedan kad sam ja trebala početi raditi, je oficijalno stigla korona i zatvorili su se svi hoteli, nisu više zapošljavali ljude preko Zeit firme, direktno upast u neku firmu nema šanse, preko granice više opet ne možeš. Tako da sam ja jezik kad si došla tamo, nisi? Ja sam razumjela, ali nisam nikako mogla progovoriti ono što ja hoću reći. Ja sam mogla se sporazumjeti ono osnovno, ali sad da bi ja ulazila u neke debate s nekim nisam znala. Evo, iskreno nisam znala. Što ti se najviše svidjelo u toj zemlji? A što te možda frustriralo ili lomilo? Evo, u Njemačkoj mi se najviše svidjela ta organizacija svega. Baš sam to spomenula neki dan prijatelju. Ja kad sam došla u Njemačku, u jednom danu sam i prijavila se i otvorila račun u banci i sve praktički bilo riješeno u jednom danu u 2 zgrade. I baš sad kad sam se vratila u Hrvatsku i došla sa tim papirima na Zavod za zapošljavanje koje je žena mene tražila, došla sam mjesec dana prije da ja nju pitam koji papiri njoj trebaju, da ona meni evidentira mojih 6 godina. Ona je meni sve navela na A4 papir i ja sam nje donijela sve što je ona trebala, da bi na kraju, taj dan kad sam ja došla, odnosno dan poslije, ona meni rekla da meni fali tu još nešto. Da. I to me najviše isfrustrira. Ja govorim, ali gospođo, ja to imam na mobitelu. Ja imam sve što vi trebate online i oni meni sve šalju online. Ja sam njih pitala ili možete isprintati, ali oni kažu mi to šaljemo u središnji ured, to se ne printa, da ja ne bi s tim papirima radila ne znam šta. I jednostavno oni nemaju ništa online, oni ne daju ništa na papire i to je ova najveća frustracija koja me sad izbacila iz cipela kad sam došla doma, bila sam na toj volji sam da spakiram kofer, odem nazad. Da, vama je što se tiče papira, vjerujem u to dosta. Uvijek ti fali taj jedan papir. Da. Kako su te prihvatili kolege i lokalni ljudi u Njemačkoj? Pa, da se ne lažemo, niti oni vole nas, ko što ni mi ne volimo strane radnike kod sebe u Hrvatskoj. Oni su me počeli prihvaćati onoga trena kad sam ja počela pričati njemački. Do tad jednostavno ja sam vidjela da oni mene gledaju ko da imam nekih zdravstvenih problema. Iako ja samo nisam znala jezik. Ali eto, na početku to nije bilo baš da smo bili najbolji prijatelji,
ali kasnije kad ti propričaš jezik i kad oni vide da ti nisi glup, nego samo nisi znao jezik, postanu najbolji prijatelji s tobom, pogotovo Njemci. Za Njemce, evo, nemam nekakvih loših riječi, ne mogu reći da mi se itko od Njemaca zamjerio da bi ga sad, ne znam, pamtila po nečem lošem, dok, na primjer, naši ljudi, njih sam, mogu reći, izbjegavala. Da, to mi je jasno. Jasno mi je Da. zašto, da. Jesi li ikad Da. osjećala da ne pripadaš tamo? Da, u konstantno. Konstantno, da. Konstantno, koliko god sam se ja i uklopila i evo sad pričam jezik. Ljudi zadnjih godinu dana ispitivali su me jesam ja, di sam rasla, di sam rođena, jer su mislili da sam ja Njemica. Jer, evo, ja, kao što sam rekla, izbjegavala sam jednostavno naše ljude zbog tih nekih koraka na početku gdje sam se opekla jednostavno kod naših ljudi i mogu reći da oni gledaju samo svoju korist. Jesmo mi svi naši, ali meni su više pomogli, evo mogu reći, Turci i ljudi koji ne pripadaju uopće nama niti vjerski, niti kulturno, ni nacionalno, nego neko naš. Stvarno mogu izdvojiti, možda jedna ruka mi je i previše da izdvojim koliko mi je naših ljudi pomoglo da mi ono... Znači, integracija u Njemačkoj među našim ljudima je dosta veliki problem, jel? Da. U redu. Kad si počela razmišljati o povratku u Hrvatsku? O povratku u Hrvatsku sam počela razmišljati kad sam završila Tattoo akademiju. Evo, moram se pohvaliti. Zapravo je to bio jedan od ciljeva kad sam ja kretila. Ja sam čula za tu akademiju da postoji. Tada toga u Hrvatskoj još nije bilo. Sad postoji, koliko znam, jedna. Možda ih postoji više, ja znam za jednu. Da, ja crtam cijeli život. Kao što sam rekla, završila sam školu kao grafički urednik, odnosno dizajner i cijeli život sam u tom nekom umjetničkom svijetu. Tad sam vidjela da postoji ta škola u Stuttgartu i nakon 2 godine, ako se ne varam, morala bih pogledati na certifikatu točno, sam upisala tu školu i bila jedini Ausländer u razredu. Ja. I eto, završila sam iz prve, sam položila sve testove, a to ne polože svi. Tako da uz moje tad još kritično znanje, ja mislim da sam bila 2 godine tad u Njemačkoj, kad sam upisala tu školu, to je trajalo 6 mjeseci, ako se ne varam. Završila sam sve u roku, evo, dobila certifikat i od dana kad sam počela tetovirati, odnosno crtati prvo po umjetnoj koži, pa onda kad sam vidjela da mi to stvarno ide, tad mi je došlo, ok, moglo bi se od ovog živjeti u Hrvatskoj. Koji su ti bili poslovi kad si otišla u Njemačku? Kao što sam rekla, meni je jako bilo teško naći posao jer je bila korona kad sam tek došla i nisi se mogla zaposliti nigdje. Imala sam tu sreću da žena koja nam je iznajmila stan, odnosno kod koje smo bili u tom Gasthouse, nismo niti imali stan, već to su bile one VG sobe. Ona je bila vlasnica, to jest još uvijek nekih kazina, poznavala je tamo neke ljude, pa me pitala da čistim kod nje, pa me poslala jednom seljaku tamo da vozim traktor. Prije toga nikad nisam vozila traktor, ali sam ja jednostavno prihvaćala sve poslove, samo da dođem do nekih novaca, da zaradim neki novac, da počnem komunicirati sa ljudima, da se više maknem iz one sobe. Jednostavno kad dođeš u taj neki kut, gledaš, sve ti dobro za izaći vani. I jednostavno sam prihvaćala sve poslove, ali nakon toga prvi posao u firmi mi je bio u metalskoj industriji, tu sam radila za nekim mašinama i tu sam isto nakon godinu i nešto dobila otkaz zbog korone, tad je bio onaj drugi val korone, pa sam tu bila opet tehnološki višak. Izmijenjala sam ja nekoliko firmi. Ne mogu reći da mi u nekim firmama nije bilo dobro, ali jednostavno nigdje se nisam uklopila da bi sebe pronašla tu, da to hoću raditi cijeli život. Jesi li imala strahove prije povratka? I ako si imala, koji su bili najveći? Da, najveći je bio taj strah
kako ću ja sad u Hrvatskoj, mene će ljudi ismijavati, to jest već i prije nego sam se vratila dobivaš one nadimke Švabica, evo naše Švabice, evo Auslandera i onda kad se čudiš jednostavno, na primjer ja sam otišla sa 18 godina, ja sam naučena jednostavno na taj sistem koji je u Njemačkoj, znači kad trebam nešto, znam gdje trebam otići po to, ne treba ti još jedan papir, uglavnom može se većina toga riješiti online i najveći je bio strah od toga kako ću se ja opet uklopiti u sredinu koja je 15 godina unazađena. Da, jasno mi je. Da li si možda upoznata sa e-građaninom? Jesam. To je jedna aplikacija koja može pomoći u dosta stvari što se tiče u Hrvatskoj povratnici. Da. Kako su reagirali tvoji prijatelji i obitelj na tvoju odluku da se vraćaš nazad? Pa evo, obitelj je bila iznenađena, pošto sam ja, kad sam propričala njemački, kad mi je krenulo sve super, otišla isto na svoj stan, kupila auto, sve je bilo top, puna usta Tihane. Svima je bilo ono kao, ma ne, Tihana se ne vraća. I niko se, stvarno, ni ja se nisam nadala tome da se vraćam. Ali evo, ponudila se prilika, to jest, ponudio mi se poslovni prostor na super lokaciji, za super novce i ja sam to vidjela kao priliku koja se ne propušta. Moji roditelji baš nisu bili za to, još uvijek su malo skeptični, ali ja vjerujem, svaki početak je težak. Početak u Njemačkoj je bio težak, pa sam nakon 6 godina mislila da nikad neću kući. Evo me sad tu, moram početi iz početka, od nekud se mora krenuti, znam da će biti teško, ali evo, i tom inicijativom da se naši ljudi vraćaju u Hrvatsku, pa samim time i ja, mislim da bi bilo ok potruditi se malo za zemlju u kojoj želiš biti, za zemlju čija jesi, za zemlju koju voliš, ne odustajati na prvu. Kakav je osjećaj ponovno živjeti u Hrvatskoj nakon toliko godina? Kakav ti utisak sad ostavila ovi prvi dani? Evo, moram biti iskrena, malo je čudno vratiti se u Zagreb među ove sve ljude. Ne želim ispasti sad neki mrzitelj stranih radnika ili ljudi drugih nacionalnosti, jer sam i sama bila čovjek druge nacionalnosti u Njemačkoj i znam kakav je osjećaj kad se uperi pogled ili prst na tebe. Ali da je malo drugačije nego što je bilo prije 6 godina je, čudno je, jer sam iz Relija sad i vidim kako se stvari događaju oko mene, ali opet lijepo je kad znaš da se probudiš u svojoj domovini, među svojim ljudima, možeš pričati svoj jezik. Eto, to su neke stvari koje me vesele, da mogu ići kod mame kad hoću, kod prijatelja kad hoću, a ne sve rješavati preko video poziva. Mi smo uglavnom svi komunicirali preko video poziva. I eto, na primjer, moji prijatelji počeli su dobivati djecu, drago mi je da opet mogu vidjeti njihovu djecu kako rastu i to je baš te neke vrijednosti zbog kojih se isplati biti doma. Što te, ovo prekrasno je, što te najviše iznenadilo pozitivno i negativno prilikom povratka? Da li je to uvoz stranih radnika? Kako je to ispalo? Pa ja bih rekla da prilikom povratka negativno, ne bih rekla iznenađena, znala sam ja što se dešava u Hrvatskoj, ali da je toliko stranih radnika došlo raditi ovdje da ne možeš praktički ući niti u jednu trgovinu, da ne vidiš stranog radnika, to je malo žalosno. I da se taj birokracijski sustav nije pomakao s mrtve točke. Eto, to je ono čime sam ja razočarana, a sve ostalo, eto, nije Hrvatska loša za živjeti. Onaj ko malo zna posložiti financije, više niti nisu plaće po 500-600 eura. Mislim da kad stisneš zube možeš lijepe novce zarađivati. Ako u Njemačkoj svi mogu raditi po 2 posla, idu na posao, idu na mini job, da se svi tako potrude u Hrvatskoj, pa di bi nam bio kraj. Bravo. Nadam se da će ovaj naš projekt i ova inicijativa da se ljudi vrate u Hrvatsku, pogotovo mladi, visoko obrazovani ljudi koji su napustili, znači čim su završili fakultete i napustili ovu zemlju,
nadam se ipak da će to doći na svoje, da će Hrvatska prepoznat to. Jesi li se lako ponovno prilagodila na hrvatskom načinu života i mentalitetu ljudi? Pa s obzirom na to da je danas, koji je danas datum? Danas je 7. studeni, a ja sam došla 31.10. Znači 7 dana sam doma. Nisam još nisam zapravo svjesna da sam doma. Evo iskreno, još nisam svjesna da se ne moram vratiti za Njemačku, da ne moram pakirati kofer, da ne moram platiti stanarinu od XY eura, Da, da jasno. ne moram više biti sama. Eto, to mi je super, ali još nisam svjesna toga. Da. Znači, Tako da ja se još prilagodim. što se tiče tržišta rada, si možda pokušavala se negdje zaposliti ili da li si išla na Hrvatski zavod za zapošljavanje ili si znači direktno odlučila da ćeš otvoriti svoj posao? Prvenstveno moj plan je bio odmah otvoriti svoj studio, ali ko što rekao, žena mi je ta na zavodu za zapošljavanje malo mi nije izašla u susret sa nekim stvarima. Eto, da budem pristojna. Da li si upoznata sa pravima koja si ostvarila kao povratnik? Jesam, ona je meni isto rekla da mogu se javiti na onaj program Biram Hrvatsku i tu mogu ostvariti neka prava kao osoba ispod 25 godina koja se želi, to jest, Da li su, koja želi otvoriti obrt. da li su ti rekli da postoje dvije mjere? Da možeš oba dvije mjere uzeti? Da li su ti to rekli? Koje dvije? Imaš dvije mjere koje možeš uzeti. Prva mjera je za samozaposlenje. Ona iznosi od 3 do 15 tisuća eura i sad je 30.9. bila ukinuta i sad počinje znači u prvom mjesecu, odnosno siječnju. I druga mjera je Biram Hrvatsku, što iznosi od 7 do 27 tisuća eura, ovisno o sektoru kojem pokrećeš. A vidiš, nisu ti rekli za samozaposlenje. Ako nisi još otvorila studio, pričekaj još prvi mjesec iza nove godine i onda imaš pravo dvije mjere pokupiti. A u toj mjeri za samozaposlenje još ti nude da ti oni pronađu objekt, znači u kojem možeš otvoriti svoj studio. Nisu, samo mi je rekla žena za taj program Biram Hrvatsku, za ovaj drugi nije. Osjećaš li da si povratkom dobila više ili možda da si izgubila nešto? Pa ovako na prvi dojam mislim da nisam izgubila ništa, šta već nisam imala. Možda moje osobno mišljenje je da sam se malo prenaglila sa tim da ću otvoriti odmah studio, pošto ja sam iznajmila poslovni prostor u Zagrebu, blizu centra grada, odnosno na Črnomercu. I mislila sam, ok, ako ja stavim reklamu, to će ići odmah, no međutim za mene niko ne zna. I tu mislim da sam se malo prenaglila s tim da bi možda bilo bilo bolje da se ja zaposlim negdje pa da se čuje za mene onako od ljudi po preporuci i tako. No, Naša grupa ti je na raspolaganju, mi se brinemo za sve povratnike, tako ujedno i za oglašavanje naših povratnika, ljudi koji se vratili u Hrvatsku. Trenutno je grupa na 16.000 ljudi i mislim da će ljudi prepoznati to. Koji bi savjet dala nekome tko razmišlja o povratku u Hrvatsku? Eto, ja bih rekla da čim ti to padne na pamet, tebe srce zove doma. Koje bi greške voljela da si izbjegla? Greške. Pa sad, voljela bih, pa zapravo ne bih rekla da bi nešto mijenjala. Mislim da to kako se odvijao moj život u Njemačkoj, to je trebalo sve biti tako. Svi ljudi koji su mi došli na put, došli su sa razlogom, isto tako svi koji više nisu tu, nisu više sa razlogom. Svaka firma u kojoj sam bila me naučila nešto novo. Hvala Bogu, imam milion iskustava. Moj životopis je šarolik. Od, evo, kao što sam rekla, vožnje traktora, vožnje viličara, pakiranja, nema di me nije bilo, samo još na baušteli nisam bila. Eto. Ali dobro, ostavilo ti jedno lijepo iskustvo ipak što si otišla u Njemačku i što si proživjela. Nije meni u Njemačkoj bilo loše, dapače, ja sam imala i svoj krug ljudi, svoje prijatelje, izlazila van od diska. Imali smo i našu crkvu u Heilbronu,
Tako da ono, ništa mi nije falilo, stvarno ništa, ali eto, desila mi se prilika da se mogu vratiti doma i rekla sam bilo bi mi žao da sam mogla probat, a nisam. Da. Jer mislim da još imam dovoljno godina da se i stignem vratiti bilo di ako mi evo se ovo ne ostvari doma. Imaš li konkretan savjet za ljude koji se planiraju vratiti nazad? Kako se trebaju pripremiti financijski, psihički, profesionalno u smislu posla? Ja bih svima savjetovala da se nađu posao, to je barem da gledaju radna mjesta i pozicije ako se misle vratiti raditi doma, da se ne šokiraju kad vide bruto plaću od 1400 eura pa kažu ne, ipak to mi je malo. Druga stvar, da se riješe svih, ako su u nekim kreditima, da se riješe tih kredita, da ne vuku nikakve repove za sobom u Hrvatsku, jer će to ovdje teže isplaćivati nego u Njemačkoj. I eto, ako se imaju di vratiti na svoje, da ne idu u podstanare samo naprijed, znači mislim da je hrvatsko tržište rada veliko i da ima posla za svakog od nas. Ako se mogu snaći ljudi iz Nepala i ostalih država, mislim da bi se domaći čovjek tek onda trebao snaći još više. Neko ko Slažem se. priča jezik i ko je domaći, mislim da bi uz toliko truda koliko daje u Njemačkoj, kao što sam rekla, to daje ovdje, snašao bi se bez problema. Slažem se. Kad bi mogla vratiti vrijeme, bi li opet otišla van ili bi ostala u Hrvatskoj? Nisam sigurna. Mislim da ne bi mijenjala ništa. Otišla bi van baš zbog tog iskustva. Um, to me je zapravo i na neki način izgradilo kao osobu. Ipak ti si drugačiji malo kad vidiš svijet, kad vidiš kako funkcioniraju neke druge zemlje, kako se živi u nekim drugim zemljama i tek na kraju shvatiš koliko voliš svoju domovinu i koliko je doma zaista lijepo. Da. Imaš li poruku za sve koji se trenutno dvoume između ostanka vani i povratka nazad? Pa imam, evo, ko što sam rekla, čim vam to padne na pamet, samo gurajte to dalje. Ne mota vam se to bez razloga po glavi. Ja sam znala onog trena kad sam prvi put rekla možda se vratim za Hrvatsku, da će se to desiti. Da. Ja da se nisam htjela vratiti, nikad, vjerojatno sad ne bi bila tu, eto. Tako da svi koji se dvoume bi ili ne bi, uštedite si malo novaca i vratite se doma. Čekamo vas otvorenih ruku. Hvala ti Tihana, hvala ti na vremenu i hvala ti što si bila naš gost u podcastu Povratnici HR. Hvala vama na pozivu. Dragi povratnici, hvala vam što ste prisustvovali u još jednom podcastu. Ukoliko želite slušati našeg sljedećeg gosta, molim vas, pretplatite se na kanal, pošaljite nam poruku, javite se, čekamo vas. Hvala.